Poštovani kolege, u trenucima kada naši građani počinju dobivati ogromne račune za energiju, kada europsko gospodarstvo trpi zbog tih visokih cijena, kada mnoge europske zemlje i dalje pune rusku blagajnu kupujući njihov plin ili bi bar to htjeli, dakle u ovim trenucima smanjenje stakleničkih plinova nije i ne smije biti prvi cilj, već sigurna opskrba Europe energijom. Ta se dva cilja donekle poklapaju, ali su u velikoj mjeri i različiti. Zaista ne možemo u prvi plan stavljati 30-godišnje ekološke ciljeve, dok građani i vlasnici tvrtki nastoje preživjeti 30-dnevno razdoblje i platiti mjesečne račune. Struja ne treba biti tako skupa. Cijena struje ne smije više biti vezana za cijenu plina, jer mnogi koji proizvode struju iz drugih izvora sad bilježe ogromne profite. Danas nam treba realan pristup energetici i zato zaboravite bar nakratko svoj zeleni PR i poslušajte građane i njihove potrebe. Hvala lijepa.